Dobar dan, Kiva, kako ste, šta ima? Evo, nakon nekoliko dana i nakon nekoliko neprospavanih noći, dobrodošli u moj novi video. Znači, šta se sve dešavalo, zašto mi nije bilo toliko na YouTube-u? Zato što sam imao sam volontiranje, pa sam onda imao zbor i to sve, ali sam dobio slobodno. I onda sljedeći tjedan opet na volontiranje. Evo i bio sam i na spoju. Mislim da sam našao osobu koja meni odgovara. To je Hercegovina iz Duvna, koja studira šumarstvo, ima 22 godine. I mislim da će... Izašli smo na spoj i mislim da smo i kliknuli. Sljedeći put, još malo pa je njen rođendan, pa ćemo vidjeti kako ćemo proslaviti njezin rođendan i to sve. Uglavnom, što se tiče spoja, ok. Danas ćemo pričati malo o nekim sočnim temama, ili možda ne sočnim, ali temama šta se sve izdešavalo. Znači, bio sam nekako potišten i kad je ova došla moja, u meni se probudila sva sreća. I sad sam sretan čovjek i hoću biti zauvijek sretan, da ne prekinem s njom i da zauvijek ostanem s njom. A što se tiče mog zbora, ja ću se dalje nastaviti baviti pjevanjem. 18.11. to u subotu je misa za Vukovar, pali se svijeće. Nedelja je opet misa. Nedelja će biti savršena. I to je meni top bilo. A sad da vas ne izražavam, sad ćemo pročitati malo nešto pa ću vam da ne ubijem dosadu s tim. Samo malo. Pričekaj. Šta ćemo čitati? Alisu u zemlji čita dama iz Kitnica. Damo iz Kitnicu. Dama iz Kitnica. Pa ćemo čitati damu iz Kitnicu. Da malo nešto čitam. Može? Kaže, priča ovako. Bila je badnja večer. Grad je pokrivao svježi bijeli snijeg. U prozorima kuća treperile su svijeće, a borovi u vrtovima blisale su ukrasima u svim duginim bojama. U kući obitelji Dragić pod borom su ležali lijepo upakarine darovi. Ovo je za tebe, draga, rekao je Ivo uručujući ženi najveću kutiju. Kada je gospođa Dragić podignula poklopac, ugledala je glavicu lijepog malog koker španijela. Kako je sladak. Naliknulo je slatka, ispravio je Ivo. To je mala dama, tako su je nazvali dama. Znači, postoji i knjiga, postoji još i film. A o filmu ću vam pročitati kada završim. Dragići su voljeli damu i razmazili su se je kao pravu gospođicu. Kada od njih dobila lijepu ogrlicu sa svojim imenom i adresom, osjetila se punopravnom članicom obitelji. Dama je imala pseće prijatelje iz jednoga elegantnih kuća. Školskog terijera Beru i starog ptičara Peru. Ništa joj nije manjkalo da bude sretna. Nad njenom su je voljni gospodari počeli zanemarivati. Nisu s njom razgovarali, čak nisu milovali. Rastužena se dama požalila i prijateljima. Gospođa cijele dane plete i
ne izlazi sa mnom u šetnju. Neprestano govori o nekakvom sretnom događaju, na što to ona misli. Pa da vidimo. Unuda je upravo prolazio mješanac zvan skitnica, bistri lutalica. Možeš zaboraviti na ukrase zdalogale i mjeki jasno pokraj kamina, rekao je. Tvoj gospodarica čeka dijete, a to ne znači nemilost. Ostatke kašice i pseću kućicu. Dama nije vjerovala vlastitim ušima. Ne slušaj ga, zarežao je Bero. Ništa se takvoga sigurno neće dogoditi. Istina je, pravilo je, bio je uporan skitnica, dijete u kuću, pas iz kuće. Na kraju dijete došlo na svijet. Bilo je to dragi dječačić, svi su se okupili oko koljevke, ne isključujući i damu koja se oduševila mališanom. Skitnica nije bilo u pravu, pomislila je gledajući nasmijenu bebu, bit će jedna velika sretna obitelj. I zaista, neko vrijeme sve bilo u najboljem redu, ali jednog je dana u kuću stigla teta Sara. Doputovala je sa kovčegom i s dvijema umišljenim sijamskim mačkama. Trebalo je skrbiti za dijete jer su Dragići spremali na put. Odvratne su mačke s mjesta nastojala dočepati zlatnu ribicu. Dama ju je pokušala obraniti, ali je kvari završio na podu. Tko je napravio ovaj nered? Povikla je teta Sara ulazeći u sobu. Sigurno taj grozni pas. Od danas ćeš, moja gospođice, nositi brnjicu. Dama do tog trena nije ni znala što je brnjica, ali kad ju je osjetila na njuškici, u trenu je shvatila o čemu je riječ. Zasnuta strčala iz kuće i pojurala kroz grad, ne gledajući čak ni kamo trči. Odjednom se našla u nekakvoj ulici gdje su se u potjeru za njom bacali strašni psi bez gospodara. Na sreću u blizini se naša skitnica. Skitnica iskoči i kjeseći opasne zube. Zaražena na napadača, noga nestaje odavde. Zlotvori su spušteni glava dali petama vjetra. Gotovo je. Mala sigurna si, rekao je skitnica, ali odakle ti gadus na njuškici? Dođi, znam nekoga tko će ti pomoći da se riješiš. Skitnica odveo damu u zoološki vrt pun različitih životinja. Ovo je stručnjak kojeg je tražimo. Uskliknuo je kad su gledali Dabra koji je gradio branu na pločici. Čime vam mogu pomoći? Upitao je Dabr. Mi možemo pomoći vama, odgovorio dosljedljivo skitnica. Imao ovdje sjajan alat za tegljenje panjeva. Treba ga samo skinuti sa ove mlade dame. Već sam na poslu, uzviknuo je dobar i griz, sve dok nije damu oslobodio brnjice. Trenutak kasnije dama i skitnica su sjedili pred velikom zdjelom špageta, a Toni i njegov kuhar svirali su im italijansku serenadu. Iznenada su dame skitnice slučajno uhvatile isti komad tjestenine i njihovi su se nosivi dodirnuli, gledajući se duboko u oči i shvatili su da je to ljubav. Nakon večere otišli su na brežuljak, se vidjelo nebo, puno zvijezda iznad svjetla gradu oko njih. Bila je to lijepa večer, uzdahne dama. Sve je zadovoljstvo to bilo na mantno je odgovorio skitnica i zaspali su jedno pokraj drugog na mekanoj travi. Sutradan dama probudila u zoru. Ojoj, uzviknula je. Gdje sam ja to? Gdje sam ja to? Gdje su moji gospodari i djeta? Moram se s mjesta vratiti kući. Nije dopustila skitnica da je zadržava, pa joj je na kraju predložio da je otprati kući. Ali putem su naišli na kokošinac. Jesi li ikada natjeravala kokoši? Upitao je skitnica. Ma otkuda? Odgovorila uređena dama. Onda ne znaš što je zabava. Možda je to bila zabava za mutivodu skitnicu, ali dame se nije svidjelo
kokodakanje, kokoši, perje što je letilo na sve strane. A još se manje svidjelo gospodara kokošinca koji ih je počeo loviti. Dama i skitnica su izletili na ulicu. Bilo je sjajno što kažeš malena. Pitna je skitnica, nitko mu nije odgovorio, osvrnuo se naokolo, ne traga dami. Nije znao da ju je ščepao živoder i da se našao u skloništu za napuštene pse. Čuvar srećom opazio ogrlicu sa adresom i obavijestio je tetu Saru koja se pokupila damu iz skloništa. Dama je bila presrećena što se vraća kući, ali kada ju je nakon povratka teta Sara vezala za lanac, na psećoj kućici pala je u očaj. Pero i Bero pokušali su se utješiti, ali je Janica ostala neutješna. Kada je postavila skitnica, dama je pukla od ljuti, ti si kriv za ovu. Ostavio si me samo, mislila sam da trčiš odmah iza mene. Pokušava se opravdati skitnica. Otišao je odvijenio repa, razbijajući glavu čime bi mogao vratiti naklost voljene. Dok je padao mrak, dama je ležala u kućici i razmišljala hoće li joj se gospodari ikada vratiti. Opustita sumornim mislima nije primijetila velikog štakora koji se išulja iz grmna. Opazila ga je tek kada je potrčao pored nje, vidjela kako se popeo po kućnici i uskočio kroz prozor u dječju sobu. Dama se bacila sa zločincem, ali je zaustavio lanac. Mogla je samo lajati, rešati, koliko je bio snaga u psećim plućima. Začeš se besmoćan laž, teta Sara se nagnula kroz prozor i tiho tamo povukla je protilko pseto. Ali dama je dalje lala najglasnije što može, čuje skitnica koji je odlučio stražariti pored voljene. Što se dogodilo, malena, upita je štakor. Kriknula je dama. Neće djetetu zlo. Skitnica se pojurilo kao munja, pretrčio stepenice i upao u djetetu sobu. Stigao je u posljednji trenutak. Odvratna se zvijer već približila koljevci, započela je bespoštedna bitka, štakor je grebao i grizao, ali skitnica nije propuštao, znači da je od njega zavisi djetetov život. Uzasnuta što djetetu i skitnici prijeti pogibelj, dama je dalje lala otimajući se s lanca, vau, upomoć. Strah je dao snage, lanac je odjednom pukao. Dama je poput strele pojurala u djetetovu sobu. Sa olakšanjem je ustanovila da se dijete živo i zdravo, a iza nas je izašla skitnica, gotovo je rekao je, skitnica, uzviknula dama, kako je dobro da ti se ništa nije dogodilo. U tome trenutku u sobu upala teta Sara sa oboženom metlom. Što radite ovdje, odvratne skitnice, povikala je. Vidjet ćete kako završavaju gadni psi poput vas. I zatvorivši skitnicu u ormar, a damu u podrum, pozvala je živodera. Živoder se s mjesta pojavio i počeo odvlačiti skitnicu u osvaju kola, gdje se promatrali Pero i Bero. Pravo bude iz skitnice, rekao je Bero. Što je uopće radio u Daminoj kući? Njušim tu nešto čudno, odgovorio je Pero. I baš je u tom trenutku netko je zazvao Damino ime. Dama je skočila od radosti, to su Dragići. Napokon su se vratili. Teta Sara su počela žaliti na damu koja je bila puštena iz podruma, ali joj Ivo Dragić nije vjerovao ni jednu riječ. Vidio je da im njihova kujica pokušava nešto priopćiti. Pogledaj, draga, doviknuo je ženi, dama hoće da se popnemo s njome gore. Ovo su potrčili u dječju sobu, a teta Sara za njima pronašla sam je malo prije ovdje sa psom. Tom skitnicom punom buha rekla je i dodala. Sigurno su htjeli nauditi djetetu. Tada dama zubima odgurala zavjesu. Kada su Dragići pod naslanačem ugledali mrtvog štakora, shvatili su da je bilo obrnuto. Dame i skitnice su spasili njihovog sina. Dragići su tih stopa otrčali u atomrum da dosegnu živodera, kola s jednim skitnicom, Pero i Bero kojim je dama dospjela izlajati. Što se dogodilo? Posramili su se zbog svoje loše procjene skitnice,
te su se i sami bacili u potjeru. Psi su brzo nanjušili trag i svi su stigli živodera. Pero je konjima prepriječi put, preplašili ih glasnim lažem, tako da su stali u mjesto i kola su se prevrnuli na stranu. U tom je trenutku dovela automobil obitelj Dragić. Dama je iskočila na cestu, iz hitnice nije niti ništa. Plašeno je povikala. Iz hitnice je iz nezgode izvukao bez grabotina, ali Pero je dospio pod kola, nije mu dobro. Javko je očajan Bero. Ivo Dragić je istoga trena hravog sva odvezao u bolnicu. Odazivni stari Pero je još pomalo šepao kada se na Božić upute sa Berom u posjet. Prijateljima dama iz hitnice su se vjenčali i nastanili kod obitelj Dragić. Godinu dana kasnije dama iz hitnice su bili ponosni, roditelj 4 lijepe štenade, 3 djevojčice lijepe poput majke i dječaka koji je u zemlji bio nalik ocu. A prijatelj Pero i Bera proveli su se u njima još mnogo veselih blagdana, prisjećajući se događaja koji su se završili tako sretno. Tako da je to kraj priče Čiča Mića, gotova je priča i nadam se da ste uživali. Ćao.